Mislim da je jedan lijep dan, sadržajan, ispunjeni, da smo na veoma lijep i primjeren način proslavili 75. obljetnicu Caritasa naše nadbiskupije. Ugodno sam obradovan prisutnošću ravnatelja biskupijskih Caritasa, gotovo i svih biskupija u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Obradovan sam veoma tolikim ljudima koji su bili ovdje večeras i doista mislim ono što sam ondje rekao, da su ti ljudi pravo blago naše biskupijske zajednice. I osjetio sam to večeras osobito u ovom predstavljanju pet udruga i projekata koji postoje, a koje, kako ste vidjeli od tih pet, jedno je čast sestara Svetoga križa, a četiri nose vjernici laici. I mislim da je to bilo veoma konstruktivno i da je to odgojno veoma djelovalo na sve prisutne volontere Caritasa, jer pokazuje kreativnost i kako se s dobrom voljom puno toga može napraviti. I vjerujem da takve stvari njih potiču na razmišljanje. Osjetio sam kako oni trebaju nas svećenike, vjernici laici, kako trebaju duhovnu dimenziju koju mi trebamo davati i hraniti ih Bogom, kako bi nadahnuti njime, Duhom Svetim, oni mogli osluškivati Duha Svetoga i da mi trebamo imati povjerenja u Duha Svetoga koji djeluje u našim vjernicima, laicima i preko naših vjernika, laika, i dopuštati i podržavati njihove različite inicijative. Naš Caritas puno toga radi i ima lijepih projekata. Mislim da ipak razdoblje koje je pred nama, u sljedećem razdoblju, da to treba biti razdoblje u kojem ćemo ove različite laičke inicijative, kao što smo večeras, time što smo dali da se ovoj obljetnici oni predstave, da ih na taj način podržimo i da trebamo davati mogućnost da se različite nove inicijative rađaju, različiti novi projekti, i da to treba biti jedan putova Caritasa kojega Caritas treba slijediti. U današnjem svijetu treba biti uistinu pametan i odgovoran da ne stvorimo poteškoće. Ne bi nam se smjelo dogoditi da negdje bude nešto nečasno pa da nas netko radi toga može prozivati. Mislim da treba u svemu biti do kraja pošten, do kraja odgovoran, do kraja poštovati sve državne zakone, ali duboko vjerujem da se puno toga može. I ja sam ovu večer doživio uistinu kao jedno pravo, ne samo priznanje i jedno lijepo iskustvo, nego jedno ohrabrenje za budućnost. I rekao bih da kao biskup sam doista ponosan
ponosa na te naše djelatnike, na svećenike koji djeluju i na te brojne naše vjernike, laike, krasne ljude koji dopuštaju Duhu Božjemu da ih vodi. Oni su doista pravo blago naše crkve i mi trebamo puštati da Duh Sveti doista oplođuje i vodi to blago i da umnaža to blago u našoj crkvi.